Ova godina bila je puna izazova, ali i velikih iskoraka koji su obilježili rad Hrvatskog nacionalnog vijeća. Gradili smo, povezivali, pokretali procese na koje se čekalo godinama. I zato, s ponosom možemo reći, 2025. bila je godina vidljivih rezultata. Veliki uspjeh ove godine bio je završetak kapitalnog projekta Rasti gdje si posijan. 3 vrtića financirana sredstvima Vlade Republike Hrvatske završena su i svečano otvorena. Nastavili smo s velikim projektom Sagradi mlin gdje je voda, kroz izgradnju i obnovu 7 malih matica u Somboru, Monoštoru, Sonti, Petrovaradinu, Šidu, Rumi i Opovu. U okviru europskih projekata Hrvatska zajednica uskoro će dobiti i svoju prvu suvenirnicu. A uručeni su i ugovori za 32 prekogranična projekta, zahvaljujući kojima se sada već osjeća jačanje kapaciteta naših udruga i župa. Pokrenuli smo program razvoja poljoprivrede Hrvatske zajednice u Srbiji, osnovali udrugu hrvatskih poljoprivrednika Agrokrov, te započeli projekt Mostovi baštine, zahvaljujući kojem će Gospine suze uskoro stići i na naš bunarić. Obrazovanje je i ove godine bilo naše najveće ulaganje. Organizirali smo maturalce, izlete, ljetne škole, stručne skupove i svakodnevno putovanje naših najmlađih od kuće do škole. Porastao je broj djece u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, kao i broj onih koji pohađaju nastavu hrvatskog jezika s elementima nacionalne kulture. Posebno ističemo početak nastave hrvatskog jezika u Beogradu. Dodijeljeno je 149 stipendija učenicima i studentima u Srbiji i Hrvatskoj. Naši srednjoškolci, brucoši i studenti sudjelovali su u projektima, razmjenama kvotama i brojnim izvannastavnim aktivnostima. Kulturni život bio je bogat kao i uvijek. Više od 200 manifestacija organizirale su naše udruge, a susreli smo se i na manifestacijama Srijemci Srijemu u Staroj Pazovi, Šokci i baština u Monoštoru i Bunjevci bez granica u Subotici. Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske dodijelio je više od 1 milijun eura za preko 170 projekata, a Hrvatsko nacionalno vijeće osiguralo je sredstva za redoviti rad naših udruga zahvaljujući donacijama hrvatskih županija. Naše udruge potaknuli smo i da stvaraju prepoznatljive suvenire. Obilježili smo najvažnije datume naše zajednice, a svaki mjesec imali smo kontinuirana usuglašavanja kuda idemo i jesmo li na dobrom putu. Uz nas su i ove godine bili brojni partneri. Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejom Plenkovićem, Hrvatski sabor, županije, gradovi i općine, Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Hrvatska matica iseljenika, Srpsko narodno vijeće, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Republike Srbije i brojni prijatelji naše zajednice. Susretali smo se s našim biskupima i svećenicima s kojima smo surađivali u projektima i zajedničkim vizijama. Naš glas često se čuo u Hrvatskom saboru, što nam je omogućilo da mnoga važna pitanja za našu zajednicu stavimo u fokus. Na studijskom posjetu elektora HNV-a predstavljeni su planovi vijeća i ojačana veza s našim sunarodnjacima, koji su napustili svoje domove nakon 90-ih i žive u Republici Hrvatskoj. Godina je bila ispunjena susretima s ministrima, županima, gradonačelnicima, državnim dužnosnicima i europskim zastupnicima. Dolazili su nam visoki predstavnici i Hrvatske i Srbije,
a HNV je bio domaćin i velikom koncertu Gorana Karana. Nakon 5 godina zastoja napokon je pokrenuta izrada akcijskog plana za nacionalne manjine u okviru poglavlja 23, koji će, nadamo se, odrediti europski put Srbije. Naše institucije ove su se godine i kadrovski osnažile. Novu ravnateljicu dobila je novinsko-izdavačka ustanova Hrvatska riječ. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata dobio je vršitelja dužnosti ravnatelja, a fondacija Antun Gustav Matoš novog upravitelja. Novi ljudi, nova energija, nova snaga zajednice. I na kraju bilo je i propusta. Bilo je neiskorištenih prilika i trenutaka u kojima smo mogli i drugačije. Ali jedno je sigurno, nismo stajali. Nismo se povukli, nismo odustali. I još uvijek smo tu, za vas, zbog vas i radi svih onih koji će jednog dana na ono što smo im zajedno omogućili biti ponosni.